poštovani oče Župniče, draga braćo svećenici, braćo i sestre vjernici, vjerovno se na ovaj blagdan blažene djevice Marije od Anđela svake godine ponavljaju isti podaci vezani uz njegov nastanak, ali ja ću napomenuti da je usko povezan uz osobu svetog Franje. Naime, u jednoj maloj crkvici koja je bila u blizini Asiza, koja je posvećena blaženoj djevici Mariji Anđelskoj, koju je sveti Franjo doživio posebno jako iskustvo Boga, jako iskustvo Božje ljubavi i njegova milosrđa, iskustvo oproštenje grijeha i novog stvorenja u Hristu. Franjina povezanost s tom crticom je bila posebna. Srcem je u njoj trajno boravio, uz nju se nastanio i u njoj uz, na poseban način uz tu crkvu molio i svoj život posvećivao. Tu je on mogao slušati razgovjetni Božji glas koji je govorio njegovu srcu i njega pripremao za posebno poslanje u crkvu. Štovanje blažene djevice Marije od Anđela se preko duhovne braće svetog Franje sve više širilo, pa je to postao i blagdan na razini cijele crkve. Sveti Franjo je ishodio od pape povlasticu po kojoj svi oni koji pohode tu kapelicu Marije Anđelske uz već poznate uvjete dobivaju poseban crkveni oprost od vremenite kazne za grijeh. Taj privilegij crkva će kasnije proširiti i na sve župne crkve, a napose svetišta blažne djevice Marije. Naime, želja svetog Franje je bila da svi koji s vjerom i ljubavlju pohode Marijinu crkvicu ispuse onu istu Božju ljubav i njegovo milosrđe kako je on sam ispusio, to je radikalno promijenilo njegov život. Braćo i sestre, sve ovo nije samo neka puka prošlost. Nešto što se dogodilo svetom Franji prije više od 800 godina, nego nešto što Bog želi da se i danas događa. Bog i danas želi da svako njegovo dijete doživi njegovu očinsku ljubav i dobrotu, da svako njegovo dijete čuje u svom srcu njegov glas koji treba slijediti da bi bilo sretno u životu, da svatko njegovo dijete u susretu s njim osjeti rasterećenje od zla i od grijeha, zaživi puninom božanskog života. To je također velika želja Isusove majke Marije, koju nam je Isus križa na vrhuncu svoga otkupiteljskog djela podario za majku. Ko može više željeti sreću svojoj djeci od majke? Marija nam je od Isusa darovana kao majka da nas štiti, brani, tješi, pomaže, zagovara. Tko od vjernika nije iskusio njezin majčinski zagovor i njezinu pomoć u nevoljama života? Zato su nam Marijini blagdani uvijek posebno dragi. Nosimo u sebi jaku duhovnu potrebu da Mariji iskažemo svoju zahvalnost za njezinu pomoć, da stavimo njezino majčinsko srce mnoge naše želje i potrebe, napose da stavimo njezino srce članove svojih obitelji, moleći blaženu djevicu Mariju da ih majčinski štiti i čuva na životnom putu na kojem uvijek ima toliko Ali Marija nam nije darovana samo kao utjeha i pomoć, nego kao uzor koji trebamo nasljedovati. Već je sveti papa Pavao VI. 1974. prije 50 godina u jednom pismu Marialis Cultus, u kojem je govorio o štovanju blažne djevice Marije, naveo tri glavna obilježja Marijine veličine koja kršćani trebaju nasljedovati, a ne samo tome se diviti. On kaže, prije svega,
Marija je cjelovito i slobodno prijanjala uz Božju volju. Drugo, prihvaćala je Božju riječ i provodila u djelo. Sve živjela u skladu s Božjom riječi. I treće, bila je u svom djelovanju nadahnuta ljubavlju i duhom služenja. Ukratko samo, što znače ove tri glavna elementa Marijina života na koje smo pozvani nasljedati? To znači tražiti i prihvaćati volju Božju u vlastitom životu. Najjednostavnije rečeno, to znači postaviti si pitanje u životnim situacijama što Bog želi sada da učini. Kakav stav da zauzmem? Što da kaže? Kako da se ponaša? Ili da si postavimo pitanje što bi Isus sada učinio da je na mom mjestu. Ne znam, braće i sestre, koliko si postavljamo u životu ta pitanja. Posebno kad se nađemo u nekim delikatnim situacijama. Kao što će reći jedan pisac, kaže, čini mi se da mnogi mole i Oče naš, govoreći Oče naš koji jesi na nebesima i ostani jesi. To jest, nemoj baš previše gledati kako ja živim i kako se ponašam. Jasno da to znači ne živjeti vjeru, ne živjeti svoje kršćanstvo. Svi mi imamo svojih životnih nevolja koje nam dolaze sa različitih strana. Svi imamo iskustvo i uvreda, poniženja, provokacija koje često dođu od drugih, a nerijetko i od onih koji su nam najbliži. Najčešće smo u tim situacijama napastovani da uzvratimo istom mjerom ili da donesemo neke odluke koje nisu dobre i zbog kojih ćemo se kasnije kajati. Kako je važno znati ne reagirati odmah dok u nama sve vrije, nego znati pričekati, znati stati pred Isusa i da pitati što mi je činiti. Imat ćemo sigurno iskustvo kako nam se kroz molitvu odluke ideje mijenjaju. Kako nam dolazi neko tajanstveno svjetlo koje nam omogućuje da situaciju možemo vidjeti cjelovito, ne samo djelomično. I zato je važno uzeti si vremena da bismo u srcu čuli Božji glas i spoznali što On od nas traži, što nam savjetuje. Kada u nas uđe bijes, mržnja, želja za osvetom, onda nam ove pošasti bace u tamu cijelo srce i razum. Tako se najčešće događaju različita zlodjela koja zatruju naš život, a nekada cijelu budućnost. I Marija nije uvijek razumjela sve događaje iz svog života. I ona u tom smislu poznaje svoje tame, ali je znana biti strpljiva i u molitvi čekati svjetlo dozvolu. Tako ona nije mogla razumjeti zašto se njezino dijete nije moglo roditi u pristojnoj ljudskoj kući, a ne u štali. Nije mogla razumjeti zašto ona sa djetetom mora bježati u tuđu zemlju, živjeti kao prognanica u kraju gdje nema nikoga svoga i ne zna uopće od čega će živjeti. Nije mogla razumjeti zašto njezino dijete mora podnijeti onako okrutnu patnju i završiti na križu. Još mnoge stvari. Evanđelisti kažu samo da je Marija o svemu razmišljala u svom srcu i molitvom preporučivala Bogu. Ona je kod navještenja rekla Bogu da želi živjeti posve u skladu s Božjom voljom bez obzira što bi Bog od nje mogu zatražiti. Nije to bilo lako, ali je sigurno da se zbog toga nikad nije pokajala. Zato ona i najtežim časovima svoga života Bogu nikad ne prigovara. Na njega se ne ljubi, ne proklini, ne psuje. Imala je jako pouzdanje u Boga i čvrstu vjeru da se s Bogom nikad ne može izgubiti, bez obzira kakva bila teška stanja
kroz to je trebalo proći. I ovo nije lako, puno košta. I ovo mogu samo duše jake vjere i velike ljubavi. Braćo i sestre, možda će neko pitati kako u nekim delikatnim situacijama života znati što Bog želi da činimo. Odgovor je jednostavan. Ako netko iskreno želi saznati što Bog od njega traži, Bog će mu to sigurno i objaviti. Problem je onda kada mi gledamo na svaki način da se uvjerimo da Bog od nas traži baš ono što nama najviše paše. Tako se volja Božja ne traži. Ono što nam paše ne znači uvijek da je najbolje rješenje za život. Kako je važno nekada shvatiti da se u životu nužno moramo i odreći nekih svojih želja i znati prihvatiti ono drugo što naravi nije uvijek privlačno. Nažalost, često se događa da osoba u sebi osjeti što je volja Božja, ali joj se to učini preteški. Ono što Bog od nje traži, pa sve čini da sebe uvjeri da Bog ipak to ne traži, nego nešto drugo. Bog ako od nas traži kakvu žrtvu, to nikada ne čini da se na nama iživljava, nego zato što vidi da ćemo preko toga dobiti puno veće vrijednosti. Pa i roditelji kada zahtijevaju nešto od svoje djece ili nešto ne dopuštaju, ne čine to da se na njima iživljavaju, nego znaju da im to nije najvažnije, da postoji nešto što je važnije, potrebnije. Sigurno da uvijek lakše ići na neku zabavu ili ne znam što, nego li sjediti na stolici i učiti studirati. Međutim, bez ovoga drugoga nema postignuća. Često puta neke stvari koje Bog od nas traži, koje su teške, ne možemo vidjeti njihovo značenje odmah, nego tek poslije. Savršenje volje Božje čovjek može imati mir, može imati mir duše i mir srca, a zapravo od toga i nema za čovjeka veće sreće. Još jedna velika Marijina osobina koju treba nasljedovati jest da je Marija sve što je činila, činila s ljubavlju. Ona je sebe proglasila slušenjom. To je velika Marijina poruka za sve nas. Poziv da činimo s ljubavlju što trebamo činiti u današnjem danu. Nema za osobu sigurnije puta svetosti od toga. Nekada nam se možda ne da činiti neke stvari, ali ih moramo napraviti. Onda to učinimo mrzovoljno, nervozno, s puno ljutnje i gunđanja. Kakva korist od toga? To ne posvećuje. Ako već nešto moraš raditi i ako ti se ne da, napravi to s ljubav, prikaži Bogu. Onda ćeš taj rad pretvoriti u blagoslov, a on će tvoj život oplemeniti. Za svetost nisu potrebna neka herojska djela, čudesa, nego vjernost ovim svakidašnjim potrebama, pa rekao bih i sitnica. Radeći s ljubavlju i strpljivošću svoje svakodnevne poslove, koji znaju biti često teški i dosadni, i za koje ti nitko, niti od ukućana, neće odati priznanje i možda reći hvala, ali kao vjernici znamo da to Bog vidi. I to neće ostati nenagrađeno. On posebno nagrađuje ono što se čini u skrovitosti, diskreciji, ali s ljubavlju. Braćo i sestre, zahvalni smo toliki našim majkama i očevima, djedovima i bakama, koji skrovito i u tišini obavljaju mnoge poslove u kući ili izvan nje, podnose mnoge žrtve o kojima mediji ne donose izvještaje. Javnost im se ne divi. Nitko im za to ne kaže hvala. Oni to rade u tišini s puno ljubavi. To je ono što posvećuje njih i njihovu obitelj i cijelu crkvu. Takav je bio i život blažene djevice Marije.
Evanđelja ne donose nikakve izvještaje o njezinim čudesima ili drugim izvanrednostima. Ona je živjela skrovito, a i njezina poruka svima nama je ona koja je dala u Kani. Učinite sve što vam on, Isus, kaže. Samo je u ovome istinska životna snaga i sreća, koju će osjetiti za svog ovozemaljskog života svaki onaj koji bude živio u sladu sa ovim njeznim savjetom. Amen.